Dobar dan. Danas radimo vježbice za područje oko oka. Što se tu obično desi? Dakle, ili imamo ove male borice smijalice, koje ja ne bih baš nužno htjela obrisati, ili se događa to da nam oči otiču. Sada da nam se tu nakuplja tekućina ili da imamo vidljive podočnjake, pa ćemo se danas sa svime time malo pozabaviti. Krenut ćemo tako da ćemo kaži prstima krenuti od vanjskog kuta oka i lagano kružimo. Krećemo se prvo u malo većim krugovima i onda ih polako smanjujte. Dakle, slobodno dođemo skroz ispod oka, slobodno se krećemo po gornjem kapku, samo što smo bliže oku, to smo nježniji. I onda ajmo opet malo povećati krugove. Na ovaj način vrlo nježno potaknemo cirkulaciju u ovom području oko oka. Ispod oka je koža puno nježnija nego na ostatku lica, pa ju tako i tretiramo. Još nježnije. Ok. Zaustavit ćemo na unutarnjem kutu oka. I sad ćemo upotrijebiti prstenjake i lagano ćemo tapkati od vanjskog kuta oka prema unutarnjem, pa po obrvi. Krećemo se u tom smjeru u nekoliko još krugova. Na ovaj način nježno opet potičemo cirkulaciju, potičemo drenažu i te nježne stimulacije nam potiču stvaranje kolagena i elastina, bitnih vezivnih tkiva. Ok, još jedan krug. Zaustavimo. I sada ćemo sa tri prstića štipkati obrvu od unutarnjeg kuta prema van. Dakle, uštipnemo, malo podignemo, stisnemo pa pustimo. I opet ćemo se vratiti na unutarnji kut obrva i krećemo se po istoj liniji još nekoliko puta. Dakle, uglavnom sve što radimo na licu, radimo prema van i prema gore. Rijetko kad se krećemo u suprotnim smjerovima od toga. Idemo još jednom. I sad ćemo sa dva prstića svake ruke, dakle kaži prsti palac, istipkati ovu kožicu ispod oka, ali stvarno vrlo nježno. Nećemo je nigdje povlačiti. Primimo, lagano stisnemo, pustimo. Primimo, lagano stisnemo, pustimo. I tako se šećemo prema van. Pa se opet vratimo na unutarnji kut oka. Idemo još nekoliko puta. Još jednom. Ok, super. Sada ćemo staviti jedan dlan na čelo i pomicat ćemo oči u raznim smjerovima. Pa idemo prvo oči poslati, dakle pogled, u jednu stranu, pa vrh nosa, pa druga strana. Vrh nosa, ona prva strana, vrh nosa u drugu stranu. Zadnji put ovako, vrh nosa, ona prva strana, vrh nosa, druga strana. Ok, pogledamo u vrh nosa i sad idemo nekoliko puta gore, dolje, gore, dolje, još jednom gore, dolje. I sad ćemo raditi dijagonale, što znači pogledamo u jednu stranu prema dolje, pa u suprotnu stranu prema gore. Pa se vraćamo dolje, dijagonalno, gore, zadnji put ova dijagonala, dolje, gore. Ok, sad se spustimo u drugu stranu, dolje gledamo i u stranu, pa idemo gore, dolje, gore, druga dijagonala, dolje i gore. Ok, opustimo. Super. Širom ćemo otvoriti oči bez podizanja obrva, bez boranja čela.
Samo aktiviramo mišiće oko oka i trepćemo. Ok, zadnji put. I sad širom otvorimo oči i gledamo pred sebe. 5, 4, 3, 2, 1. Zatvorimo na kratko oko, ali nećemo ga stisnuti. Imamo osjećaj da i dalje imamo taj zapravo raširen pogled, samo smo kapke spojili. Ok, otvaramo oči. Širom ponovo gledamo naprijed. 10 trepta. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, zadnji. Širom otvorim i gledam pred sebe. 5, 4, 3, 2, zadnji. Zatvorim, bez da skupim oko. Otvorimo. Idemo još jednom. Širom otvaramo oči. 10 trepta. Raširimo, gledamo naprijed. 5, 4, 3, 2, zadnji. Zatvaram, bez da skupim oko. 2, 3, 4, i 5. Super. Idemo na sljedeću vježbicu. Radimo V. Radit ćemo naizmjenično veliko i malo V. Dakle, srednji prst ide na unutarnji rub obrve, kaži prst na vanjski. Svi prstići lagano povlače prema van. Vrlo nježno. Usmjerimo pogled prema gore i zaškiljimo. 10, 9, 8, osjećamo kako lagano titra donji kapak, odnosno i vidimo ga. Još 4, 3, 2, zadnji. Ok. Idemo prebaciti srednje prste na unutarnji kut oka i kaži prste na vanjski. Radimo isto. Pogled gore i zaškiljimo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, pogled gore, 2, opustim. Super. Normalno je da oči počnu malo suziti, da se bore, da kapci ne žele to raditi. Idemo sad još jednom na veliki V. Usmjerimo pogled gore i zaškiljimo. 9, 8, 7, 5, 3, ok, opustimo i još jedan mali V. Ok, pogled usmjerimo gore i škiljimo. 10, 8, 6, 4, 2 i opustim. Idemo nekoliko puta samo proći, kaži prstima ispod oka. Lagano izvučemo prema gore, prema van i opustimo. Ok, sljedeća vježbica. Kaži prstiće lagano podići vanjski kut obrve prema gore. Palci se smjeste ispod oka, dakle vježbica se zove prozori. Prstići se usmjeravaju lagano jedan od drugog i pružat će otpor u tome što ćemo raditi sa okom. Dakle, ono što radimo, idemo zaškiljiti, držimo, 2, 3, 4, otvorim, idemo još, zaškiljim, 1, 2, 3, 4, otvorim, zaškiljim, 1, 2, 3, 4,
Još jednom otvorim i onda zaškiljim. 1, 2, 3, 4. Ok, otvorim oči, gledam ravno pred sebe. Zadržimo to par udaha i izdaha. I sad ćemo 5 puta zatvarati oko. Malo drugačije zato što nam prstići pružaju otpor. Idemo zatvoriti. Držimo. 3, 4. Otvorim. Opet zatvaram. 1, 2, 3, 4. Otvorim. Još. Zatvaram. 2, 3, 4. Otvorimo. Zadnja dva puta. Zatvaram oko. 1, 2, 3, 4. Otvorim. I zadnji put. Zatvaram oko. 1, 2, 3, 4. Ok. Povučem lagano prstiće s lica. Primijetim kakav je sad osjećaj u području oko oka. I krećemo na sljedeću vježbu. Trebaju nam kukice od kažiprsta koje ćemo smjestiti malo ispod obrve i onda lagano obrvu poguramo prema gore, ali nemojte gurati kažiprst jedan prema drugom, nego lagano odvlačimo u stranu. Ono što radimo, usmjerimo pogled prema dolje i onda pokušavamo zatvoriti oko, osjetimo aktivaciju donjom kapu. Opustimo, pogledamo pred sebe. Idemo još. Prvo pogled dolje i onda želim zatvoriti oko. Otpor je prevelik. 3, 4. Ok, pogledam pred sebe. Idemo još. Pogled dolje, želim zatvoriti oko. 2, 3, 4. Otvorim. Još dva puta. Pogled dolje. I želim zatvoriti oko. 2, 3, 4. Otvorim. Zadnji. Pogled dolje. Zatvaram. 1, 2, 3, 4. Ok. Prevučem par puta kaži prstiće preko obrve. Zadnja vježbica. Stavimo kažiprste na područje ispod oka, dakle osjetimo kost, otprilike smo ispod zjenice. Usnicama ćemo prekriti zube i izdužiti donju čeljust prema dolje. Oči su zatvorene, ali ćemo ispod kapaka usmjeravati pogled prema gore. Napravit ćemo 5 puta, pa krenemo. Opustimo. Idemo drugi put. Usnice preko zuba, pogled ispod kapaka prema gore. Opustim još 3 puta. Opustim zadnja 2. Zadnji. Ok. Ovo je odlična vježbica za smanjenje podočnjaka, kao i ova sljedeća akupresurna, koja će nam ujedno biti i današnja face shavasana. Dakle, stavit ćemo opet kažiprste na isto mjesto, ispod zjenice. Radimo 50 krugova, malih, brzih, 10 u jednom, pa onda mijenjamo smjer. Ja brojim za nas, pa krenemo. 10, 8, 6, 4, 2, ok, mijenjamo smjer. 10, 4, 3, 2, zadnji. Mijenjamo. 4, 3, 2, spustimo se kažiprstom samo otprilike centimetar ispod ovog prvobitnog položaja i radimo 50 novih krugova. Slobodno zatvorite oči ako vam paše. Ja brojim za nas, pa krećemo. 10,
Mijenjamo. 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 Zadnjih 10. Ok, ponovo lagano prevučemo prstićima. Primijetimo kakav je sada osjećaj u području oko oka. Želim vam ugodan dan. Vidimo se ponovo sutra jer svaki dan je dan za face jogu.